Ili policija, možda ih je... A žena spava, ono, spi, ništa ne zna. Pa neko se prikrade, a? Ne zna na kojem je svijetu. Da možeš ti bar dok ja slikam malo uvuć ovo. Da. Dobro, ajde, ajde. Sam ti dokrenut ovak. E, sad je bolje, sa ovo već sada. Ne, onako iz profila. Baš iz profila. A ti isto snimaš iz profila. Znaš šta, moram sad obići sve da vidim ko što radi i kako, koliko su tu vrijedni ljudi. Tamo vidim u kontejneru nekoga, samo malo ovdje. O, pa da, to se kuha ručak, čisti se. Ona je toliko bila vrijedna da se izmorila do iznemoglosti. Da, da, tu se ručak kuha. Treba malo da odmori, je li tako? Evo ovdje, cigareta, piva, lijepo, krasno. Evo, muški rade čvrsto, to se drži s dvije ruke, nema tu odmora. I sad još moram do kontejnera da vidim šta je unutra. Ko to spava? Ustaj mala. O, pa lijepo je tako. Lijepo. Jedino ovdje što radi, to je ovaj za pivu. Taj radi neprekidno. Ja ću tu